Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u prvu ovogodišnju emisiju Uključi sve. Nekako u tijekom prosinca često čujemo za razne humanitarne akcije gdje se poziva javnost na pomoć, no mi želimo upravo prvom ovogodišnjom emisijom, sad vam naravno želimo i sve najbolje u ovoj godini, ipak govorite o jednoj vrlo ozbiljnoj temi i reći da treba itekako razmišljati o svoj onoj djeci koja nemaju prilike živjeti u svojim roditeljskim domovima, koje žive u ustanovama, što je s njima kada navrši 18 godina. Jeste li kada razmišljali upravo o njima? Što oni i na koji način mogu dalje krenuti u život? Ko im može pomoći? Pa to ste upravo vi, društvena zajednica. Mi ćemo danas u gostima imati drage goste. S nama je Kruno Topolski, Hana Rižovski-Delogu, psihologinja i to u Centru za pružanje usluga u zajednici Izvor Selce. I ovdje je i ravnatelj Nikica Sečen. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Moram reći da je Kruno inače domsko dijete koje je odrastao u domu, pa je upravo iz tog razloga ovdje s nama kako bi evo, možda i prenio taj dio priče koji nam uvijek nekako nedostaje kad razgovaramo o ovoj temi. Naime, brojni su razlozi zbog kojih neka djeca ne mogu odrasti u svoje roditelje. Ponekad je to zbog bolesti ili smrti roditelja, no najčešće je riječ o ozbiljnom zanemarivanju, zlostavljanju. Tada se biološki, dakle, dijete udaljuje iz te obitelji, odnosno pruža mu se neka nova šansa u instituciji, no uvijek nekako napominjamo institucija baš nije neko mjesto tako za odrastanje. Dozvolit ćeš samo da prvo objasnimo čime se bavi dakle, Centar za pružanje usluga u zajednici Izvor Selce i što je ta ustanova značila prije, a što ona znači i na koji način djeluje danas. Pa, naš centar evo sad slavi, odnosno radimo 101 godinu. Mi smo, znači, prije dvije godine smo slavili 100 godina, 2018. 100 godina brige na neki način o djeci koja nisu imala sreću živjeti u svojim vlastnim obiteljima. Međutim, mi smo se prije nekih 10 godina transformirali u Centar za pružanje usluga u zajednici, zvanično negdje 2014. čini mi se. I na neki način počeli se baviti tretmanima koji su van institucijski, prestali se baviti klasičnim domskim smještajem, znajući, osjećajući, prateći struku da život u klasičnom dječjem domu nije primjeren za djecu. I onda smo krenuli u niz drugih socijalnih usluga od organiziranih stanovanja, poludnevnih tretmana, savjetovanja i pomaganja itd. Podrške udomiteljima, po čemu smo dosta poznati u cijeloj državi. I na taj način mislim da sada pružujemo onu pravu socijalnu skrb koja je na terenu, u obiteljima, ona koja nije u klasičnoj instituciji. Na taj način radimo preventivne programe i na našem području, evo ovih zadnjih 4-5 godina, možemo se pohvaliti po nekakvim rezultatima Centra za socijalnu skrb Crikvenica. Niti jedno dijete iz bioloških obitelji nije izdvojeno u institucije ili negdje drugdje, što je recimo dobra formula za cijelu državu i takvi centri za pružanje usluga u zajednici su, ja mislim, budućnost socijale. Znači, centri koji rade isključivo na neki način preventivne programe. U biti osnažujete roditelje koliko je to moguće, no neki put to i nije moguće. Na terenu sa obiteljima, uglavnom radimo sa, ako govorimo o djeci, radimo sa obiteljima u riziku i na taj način ja sam siguran, jer imam dovoljno iskustva od te djece koja su kod nas, da bi barem desetak bilo već u nekakvim institucijama, da nema nas. Oni dolaze kod nas skoro svako poslije podne, poslije škole. Mi radimo ne samo sa njima, nego i sa njihovim roditeljima. I na taj način sprečavamo da oni se izdvoje iz obitelji. Pa Kruno, koliko možeš danas otvoreno razgovarati o ovoj temi? Sa 6 godina si došao u dom i to u dom za djecu u Lipiku. Tako je, tako je. Jedno malo slavonsko predivno mjestašce. Pa definitivno već nekoliko godina govorim i zaista nemam problema jer mislim da sam ja zapravo ponosan tim što sam ja odrastao u dječjem domu. Mislim da me je dom u puno tih nekih situacija osnažio za samostalan život i mislim da sam proživljavao nešto što netko drugi nije.
S druge strane, imao sam jako puno, rekao bih, braći i sestara oko sebe. Ali naravno, mislim da su oni najveći problemi tek počeli dolaziti poslije kada sam ja već izašao iz doma i kada sam počeo već na studiji, nakon završetka studija i slično. Možemo li govoriti javno o razlogu zašto si došao dom sa 6 godina? Naravno, mislim da moja majka trenutačno tada u toj situaciji nije mogla brinuti o meni, bila je dosta starija. Jednostavno smo živjeli u nekoj neimaštini gdje nije bilo povoljno za moje odrastanje. Što je kasnije, ja bih rekao, i pokazalo se pozitivno da sam odrastao u dječjem domu, iako naravno da bi, vjerujem, udomiteljska obitelj bila puno bolji oblik skrbi. Ali mislim da sam i u domu imao neku podršku ljudi i van doma koji su bili uvijek uz mene i koji su dan danas neki ljudi uz mene. Rekao si da si sjećaš tog dolaska. Pa je. I što ti se motalo po glavi? Iako si imao tek 6 godina, shvatio si da je to jedna ozbiljna situacija koja će promijeniti tvoj život. Pa mislim da nisam bio svjestan. Mislim da po pričama mojih bližnjih da je čak bilo odgađano da sam bježao na drvo i da nisam htio ovoga, da me neko negdje odvede, ali vjerujem da nisam bio svjestan, sigurno da nisam bio toga svjestan sa 6 godina. Ono što se sjećam, dolaska u dom, to mi je bilo ogromno parkiralište, puno djeca bila, mislim da je subota ili vikend, djeca su mela. To mi je baš jako ostalo sjećanje. Onda sam poznao ravnatelja, svoju odgajateljicu, svoje prijatelje i slično. Ono što mi je ostalo posebno u sjećanju, ne znam ako ste vi ili gledatelji i gledateljice možda sjećaju one, kad otvorite, bilo ono kad, ko balerina, kad kruže, bilo različitih, ja sam imao nekakav glasovir koji mi mama poklonila, koja imala posebnu melodiju. Glazbena kutija. Da, ja sam to tek navečer, kad sam ja shvatio da ću ja negdje ostati, kad su me ostavili da sam ja tamo, e onda je bilo jako teško i onda znam da sam plakao cijelo popodne. Ali to stvarno bila ta ostala djeca koja, ono, svi smo to prolazili, tako da su stvarno bili podrška jednim drugima. A ti si podrška danas i, dakle, svima onima koji su imali sličnu životnu priču kao i ti. Dakle, koji su odrasli u domu, a onda nakon doma dođu u onaj svijet gdje ih baš ne čeka ono med i mlijeko, što bi rekli. Jako je tu jedna velika borba. Zašto je ta borba? Evo, možemo reći, neko koji je u instituciji, on dakle ima brigu do 18. godine života, a što nakon toga? Što se događa s tim djetetom koji izađe iz doma u tom trenutku? Znači, postoji jedna teza da se radi o tom čudesnom 18. rođendanu. Nije baš tako. Znači, dijete koje je izdvojeno iz biološke obitelji može biti u instituciji ili u udomiteljskoj obitelji do 18. godine, do kraja redovnog školovanja koje uključuje fakultetsko obrazovanje i godinu dana nakon toga. Znači, mlade osobe koje odluče samostalno sa 18 godina izaći iz ustanove mogu, ali ne moraju. Znači, to nije u potpunosti istina. Tako da nije istina. Bar evo, u našem slučaju nikad nije bila istina. Tako da njihov odlazak iz, mi konkretno pružamo uslugu smještaja u organiziranom stanovanju, znači ne u tipičnom domskom okruženju. I da odmah objasnimo što to znači. To znači da djeca od 7 godina nadalje žive u stanu koji se po ničem ne razlikuje od drugih stanova u susjedstvu. Ta usluga se zove usluga organiziranog stanovanja. Oni su smješteni u stanu i s njima je uvijek jedan odgajatelj. Znači, radi se usluzi organiziranog stanovanja u sveobuhvatnu podršku. To je to jedan kompliciran naziv, ali znači pokušava stvoriti jedan obiteljski kontekst. Iako se ne radi o obitelji, i jasno je da su odgajatelji odgajatelji, a ne roditelji. Naša ideja je da organizirano stanovanje u svakom slučaju treba biti jedan prijelazni period gdje dijete treba prevladati eventualnu krizu zbog koje je došlo i da onda treba razmišljati ili o povratku u biološku obitelj ili u smještaju u udomiteljske obitelji. Međutim, postoje djeca koja su, recimo, mi smo imali određen broj djece koje je dugo bio u instituciji, u nekim drugim domovima, i onda toj djeci omogućavamo da prijeđu u organizirano stanovanje uz povremenu podršku. Znači, to su
stanovi u kojima oni žive sami. Znači, žive samostalno, odgajatelji i stručni tim ustanove ih povremeno obilaze. I to je jedan prijelazni period u kojem bi oni u stvari trebali steći životne vještine koje će im pomoći u samostalnom životu. Koliko je to uspješno, to možda će Kruno bolje odgovoriti. Ja mislim da je za svako dijete, koliko god se stručni radnici trudili pripremiti ga za izlazak, nikad nije dovoljno pripremljen. Stvarnost i samostalni život, bez obzira koliko ga oni željeli, pogotovo djeca koja su dugo godina izdvojena iz svoje obitelji, neki od njih jako žele započeti samostalan život. Međutim, kada on doista započne, zna se pokazati da im je jako teško. I to su situacije u kojima im treba podrška. I iako mi psiholozi volimo govoriti o psihološkoj podršci i tako, uglavnom se radi o materijalnoj podršci. Mislim da je ono što moramo osigurati svakoj mladoj osobi koja izlazi iz skrbi, iz udomiteljske obitelji ili institucije, je u svakom slučaju stambeno zbrinjavanje i siguran i stabilan posao. Jer Kruno je rijetkost. Mi smo sad baš evo ispred razgovarali koliko je djece iz skrbi na sveučilištu. Ne znamo točan broj, ali recimo da ih je oko 10. Puno je više mladih koji izlaze iz organiziranih stanovanja, udomiteljskih obitelji i institucija sa završenom srednjom strukovnom školom. I mi moramo biti vrlo realni i reći da ta djeca izlaze, imaju minimalne plaće koje u ovom času oko 3200 kuna. A mislim da uopće ne moram spominjati koliko košta iznajmiti stan na području grada Rijeke, Crikvenice, Novog Vinodolskog. Tako da je to jedan onako prilično velik problem za tu djecu. Jel? A lokalne samouprave imaju svoje neke prazne stanove. Zašto ih ne ponuditi, ne baš možda, kao što ste rekli, i besplatno, ali sa nekakvim povlaštenim cijenama, upravo kako bi pomogli i dali jedan suport dakle, osobama koje ovako imaju potrebu da im se još malo pomogne. Tužno je, ja bih sam nadrazao da je tužno čak i u nacionalnom programu za mlade koji ne postoje već neko vrijeme, ali niti, recimo, niti na području Rijeke, kao posebno ranjiva skupina za stambeno zbrinjavanje mladih se ne priča. O stambenom zbrinjavanju se općenito dovoljno ne priča, kao ali onda ranjivim skupinama i mladima iz skrbi. Gdje, ja bih ono sam rekao, baš ono svoj primjer, nakon što sam dao živio gdje sam živio, uspio doći na studij, završio studij, imao jako dobre ocjene, svašta na studiju napravio, volontirao i slično, gdje svi nalazite pred zidom, gdje sad? Svi sam i studenti, ja mislim da vjerujem, susreli ono gdje sad, ali ja u 9. mjesecu sam znao da moram izaći iz studentskog doma. Ja posla nemam, meni će stipendija otići još u 10. mjesecu. Gdje je? Znači, ja moram naći stan, platiti još stanarinu naprijed. Dakle, na kampusu se ne može boraviti tijekom ljeta? U studentskom domu se prije nije moglo boraviti tijekom ljeta, ali kako sam došao na studij i kako sam doista studirao na sveučilištu koje je otvoreno i mogu otvoreno razgovarati o tome i gdje sam razgovarao, onda se je to i promijenilo. Gdje recimo studentski centar gdje sam i zaposlen, recimo mladima iz skrbi daje puno jeftiniju cijenu smještaja, gdje isto kad ostavimo preko ljeta imamo još nekakve dodatne usluge i gdje zaista i sad kao kroz svoj posao nastojim kroz radno vrijeme mentorirati mladima i pomoć mladima koji su bili u skrbi. Tako da i ono kažem, ali naše sveučilište je jedno jako posebno sveučilište koje sluškuje svoje studente, ali mislim da... Ali bilo gdje u Hrvatskoj, oni tijekom ljeta dakle, moraju izaći ne, i u biti ostaju... Pravilnik na razini Hrvatske, tako da sad je to promijenjeno. Tako da prvo je bila Rijeka, a onda je došla i ostatak Hrvatske. Jesi li dakle onda i ti zaslužen za tu odluku? Pa mogu reći da jesam. Eto, bravo, bravo Kruno. Pokazao si dakle, da se iz svega uvijek može izvući dobro. Tako. Ti si našao svoj fokus u životu, to je bilo školovanje. Tako je. Ali sad... ja sam rekao, uvijek sam imao podršku. I podršku. Jako puno ljudi okolo mene, dok često mladi nemaju tu podršku koji su odrastali u domu, gdje se neki od njih vraćaju u svoje obitelji s kojoj su bili izdvojene, gdje moj najbolji prijatelj, koji je moj ko najbolji brat, mora otići u obitelji s kojoj je bio izdvojen. A sad zamislite, ako vas netko izdvojio iz obitelji zbog određenih situacija i vi sad nemate gdje nego se vratite tamo. Kako vi perspektivu govorite mladima i što vi zapravo poručujete tim mladima za njegovu budućnost? Maknuti ga, sad ga vraćaš. Evo, na neki način smo i rekli o izazovima nakon izlaska, ali koji su tvoji izazovi onda danas? Evo. Pa da, to ono
kako sam rekao, ono, najviše taj ono trenutak kad sam završio studij i kad je trebalo ono platiti stan unaprijed, pronaći stan, kasnije ono i preživjeti tih prvih, ajmo reći, mjesec dana, to mi je bio ono stvarno najveći izazov, gdje sam, ja bih rekao, baš ono dobio životni šamar. Ali ono što je problem, gdje recimo ja sad jesam sretno zaposlen, ali što ako se većini mladi desi da u jednom trenu nisu zadovoljni s poslom ili jednostavno odluče taj posao nije za mene, a želim nešto drugo, nećete to napraviti jer vi nemate backup, nemate se gdje vratiti. Ne možete sad računati, ok, u redu, ako dam otkaz, otići ću doma, ne želim to, ali otići ću na mjesec, dva, čisto dok se ne snađem. Mi to nemamo. Mi tu sigurnost nemamo. Imao ja 28 godina, 29. Ja nemam koga pitati, evo, ako ću ja jednog dana imati svoje dijete, ja nemam koga pitati i naučiti nekim sitnicama kako je to možda izgledati i ono kad pitate baku, didu i slično. To su neki izazovi, ali bilo ih je stvarno mnogo. Od toga da primjerice, ako idete na studij, ako 6 mjeseci nakon što ste izašli iz sustava niste upisali studij, vi nećete više dobiti potporu države. Zamislite, vi ste mlada osoba, niste odlučili ići na studij i za godinu dana, evo, ja bih sad upisao faks. I vi dođete i država vam kaže, ne, od mene više nećeš dobiti podršku. To je, toliko ima nekih nesuvislih stvari i svega toga, ali ono, mislim da često stavljamo odgovornost na državu, ali mislim da na lokalnim razinama i gradovima, gradovi mogu tu pružati podršku, kao što je Hana rekla, upravo ono, mogu dati stan za puno jeftiniji najam ili ako se desi da mi je krizna situacija, da stvarno ostanem bez posla, da mi tu se nekako uskoči ponekad u nekim trenucima kada meni nastane kriza, ako ona i nastane, a nadam se da neće. Ali možda često živim u nekim svojim oblacima, ali nadam se da neće. Mislim da Krunu treba uistinu angažirati po svim mogućim pitanjima koje se tiču upravo, dakle, te podrške mladima i kucati na sva vrata, dakle, lokalnih samouprava gdje se, ja mislim, uistinu može napraviti. Ako si uspio na sveučilištu, mislim da se može i napraviti. Samo treba biti uporan i ukazati u biti, jer ljudi u našoj zajednici, ja mislim da jako malo znaju biti o ovim problemima i ovoj temi. Malo je osoba, je tako, ako sam dobro shvatila, koja... Ne želimo toliko često ni pričati. A zašto ne želite ovaj pričati? Mislim da zapravo često smo se, ja tijekom svog odrastanja sam susretao sa određenim stigmama u društvu gdje vas se i gledalo. Primjerice, jedan dečko je, koga ja poznajem, rekao da je došao na razgovor za posao i kad je rekao da je on bio u domu, nisu ga htjeli zaposliti. Postoje različite vrste domova, zar ne? Naravno, ali nebitno u kojem god netko dom odrastao. Tako je nebitno. Stigma na sve. Stigma je na sve strane. I gdje vi jednostavno, recimo, jedan dečko je došao na posao, zaposlio se, prva krađa se desila, koga su okrivili, bio je on kriv. Samo zato što je odrastao u domu. To je žalosno. I to je žalosno, ali to se događa. I često stojimo sa strane, to se nije dogodilo meni, ali se događa. I to se još uvijek događa. Gdje vi imate mlade koji neće reći svojim niti bližnjima, recimo svojoj budućoj djevojci ili slično, neće reći da su odrastali u domu. Upravo zato što se boje. Boje se, ja isto nisam htio reći svojoj bivšoj sad djevojci dugo vremena, ali onda sam na kraju rekao, mislim, to je osoba s kojom možda ću dijeliti budućnost. Ali ja se toga ne bojim, ja se ponosim tim, dok ima stvarno doista mladi koji su se susretali sa stigmama i još dan danas se susretaju s tim i ljudi često ne razumiju neke situacije s kojima se mi suočavamo, gdje vama običan prekid s curom ili dečkom, meni se sruši cijeli svijet. Meni se doista sruši cijeli svijet. To može izgledati smiješno i neko se može reći pa dobro i meni, ali stvarno, stvarno to je. Ali svi oni koji odrastu doma imaju puno, ja mislim, bolje i kvalitete i one prve korake za život koji znače u obitelji, ali o tom potom. Psihološki gledajući, dakle, kako utječe taj život, evo, i u domu i evo, taj izlazak iz doma i kako u biti, evo, na koji način, ja se nadam da smo barem malo, ovo nije puno vremena gdje mi možemo o tome razgovarati, ali barem smo otvorili vrata, rekli to postoji, taj problem postoji. Pa ljudi, zapitajte se malo što možemo napraviti, što ja mogu napraviti. Ja sam napravila to da sam pozvala vas u studiju, dakle, da možete razgovarati. Neko drugi može pokucati na neka vrata gdje pozna neku osobu koja je spremna i može nešto napraviti. Neko zna gdje ima stan. Dakle, neko zna ko može pružiti neke novce. Uvijek postoji negdje nekakva suma novaca koja se može uložiti u pravu stvar. Spomenula sam namjerno 12. mjesec kada se na šakom i kapom dijeli neke dobrotvorne svrhe, ali ovo je nešto što trebamo svaki mjesec nekome nešto dati, podržati ga i dati mu, dat mu krila. Upravo. Krila ne da leti, nego da bude i da stoji na ovoj zemlji. Možda to lijepo rekli. Jesi? Hvala.
Rekli smo podrška, psihološka podrška. Psihološka dakle, vi ste rekli da stojite iza svih onih s kojima radite, dakle dajete im podršku u toj stambenoj zajednici, da. Dajete im podršku i nakon što izađu iz nje, a kada izlaze? Pa ja sad ne bih govorila, više puta smo govorili o posljedicama dugotrajne institucionalizacije djece, koja u stvari činjenica je da te posljedice izlaze na vidjelo tek kada mlada osoba izađe iz ustanove ili udomiteljske obitelji i kad je suočena sa izazovom stvaranja svojih odnosa, bilo kakvih, znači partnerskih odnosa, odnosa na poslu, odnosa obiteljskih sa svojom novom obitelji, razvoja odnosa eventualno sa svojim djetetom. Znači, to su tek pravi izazovi mlade osobe koja je odrasla u instituciji. Tako da, ako govorimo o psihološkoj podršci, ja mogu reći da na našem području, mogu govoriti konkretno samo o Izvoru, da svi mladi i sva djeca koja izađu iz našeg organiziranog stanovanja su uključena u uslugu savjetovanja i pomaganja i da im mi pružamo i takav vid psihološke podrške, ali mogu reći i da smo tijekom prošle godine razgovarali sa predstavnicima grada Rijeke i Primorsko-goranske županije o mogućnosti nekog vida pomoći pri stambenom zbrinjavanju. I kakva je situacija danas? Tko pomaže? Imate li konkretno neku pomoć od županije ili grada Rijeke ili Ovako, znači što se tiče mladih koji izlaze iz naše ustanove, to jest iz organiziranog stanovanja, mi smo za sve njih osigurali kroz zakladu Vaša pošta police životnih osiguranja kojim se isplaćuju tijekom 2 godine, znači upravo u vidu sufinanciranja stambenih režija ili najma stana. Znači, oni dobivaju tijekom 2 godine oko 2000 kuna mjesečno. Ali i to je stvarno jedna hvale vrijedna akcija. Međutim, i te 2 godine dosta brzo prođu i situacija je u stvari ponovno ista. Tako da se evo, mi nekako nadamo da ćemo kroz neki vid suradnje sa lokalnom zajednicom uspjeti nekako premostiti taj dio izlaska u samostalni život i da ćemo naći način da sa županijom i gradom. Ne radi se o puno djece. Znači, iz našeg centra je prošle godine izašlo 3 djece, ali 2 godine prije toga ni jedno. Jedna djevojka nam je na fakultetu i 2 je izašlo u samostalni život i rade. Tako da ne radi se o velikom broju djece i ja se nadam da će taj broj biti još manji s obzirom na i nove zakonske regulative koje ne omogućavaju da djeca više tako dugo borave izvan svoje obitelji, već se traže alternativni oblici skrbi. Tako da, evo, kažem, na početku smo, nadam se, suradnje sa lokalnim zajednicama koje će onda vjerojatno pomoći. Kruno, gdje se vidiš? Dakle, sad jesi zaposlen, kao što si rekao, u studentskom centru, dosta si ovako društveno aktivan. Koji su ti neki daljnji planovi? Pa ja doista ono što osjećam već neko vrijeme, moju potrebu da upravo progovaram o potrebama mladih, pogotovo mladih koji su bili u sustavu alternativne skrbi, tako da vjerujem da ću uvijek biti u tom nekom dijelu. Za sad sam sretan na poslu koji jesam i doista nadam se da će tako i ostati, vjerujem da hoće, ali uvijek ću biti negdje tu da pomognem mladima, a pogotovo mladima koji su bili u skrbi. I ja sam doista neizmjerno sretan kad, poput mog sveučilišta na kojem sam studirao, kad kažem problema s kojima se susrećemo i kako bi možda mogla izgledati neki vid podrške kad su oni doista čuli i pomogli. Tako da čuje evo, i grad Rijeka i Primorsko-goranska županija da čuju svoje mlade, posebno mlade koji su odrastali u skrbi i da možda im nađu nekakav način pomoć. Način pomoći koji oni trebaju i koji vide upravo da im daju onu tu podršku u krila, ne da lete, nego da budu lakše na zemlji. Da budu lakše. Kad god bude trebalo, ovdje su otvorena vrata. Slobodno dođi, kucaj, zovi. Mi ćemo kroz sve naše emisije govoriti o ovoj temi, jer mislim da i uistinu zasluže. Kao što ste rekli, nema puno te djece kojima treba pomoć i zato svakako to moramo učiniti svi zajedno. Što bi evo poručili? Svakom dijete treba, dakle, pružiti šansu da odraste
kako se to kaže, lijepo u zdravom okruženju u kojem će razviti svoje maksimalne potencijale. Krune to uspio, rekli ste da mnogi i to ne uspiju. Sve je stvar je tako psihe, kako se neko nađe u nekoj situaciji, kako će to prihvatiti, kako će iz te situacije izvući najbolje. Ti si uspio. Kako ćeš, evo, ili što biš rekao onima koji se nalaze sada, možda u nekom domu ili u udomiteljskoj obitelji. Znam da udomiteljske obitelji na našem području su vrlo otvorene, da podrže, dakle, i do kasnije dobi svu svoju djecu, jer oni jesu njihova djeca i uistinu će im dati uvijek podršku gdje se mogu vratiti. Ti si rekao, nažalost, nećeš se moći kome obratiti, ali evo, možeš doći kod mene, evo, nema problema. Ja kažem, ja sam imao tu sreću da sam imao neke ljude oko sebe. Tako da sam uvijek imam svoje neke ljude koji su mi dali podršku, zato mislim da jesam danas tu gdje jesam, gdje sam dobio to što sam trebao i tu ljubav. Ali ono što bi uvijek samo rekao mladima, da prate svoje srce, da pitaju, da se uvijek dobro raspitaju, da se ne srame i da budu otvoreni. I da zaista nekako kucaju. I da si zacrtaju neki cilj, dakle, u pozitivnom smjeru gdje će evo, uspjeti naši. Koji god to bio cilj. Moj cilj je bio otići na studij, završiti studij. Nekome će biti životni san, imati svoju obitelj. I možda ne završiti studij. Svako od nas ima neke svoje ciljeve. Samo neka ih prate, neka vjeruju sebi i neka se ne libe pitati pomoć i doista neka kucaju na vrata. Makar ona bila željezna sa onim najdebljim najdebljim zaštitnim materijalom, ali sam neka kucaju. Jer uvijek će biti neko ko će pomoći. Ti si odrastao u Lipiku. Dakle, nisi imao prilike možda od izvora dobiti ovu... Ja sam ljetovao kod njih. A ljetovao si kod njih? To je ta veza. To je ta veza. Dječi u Lipiku je za vrijeme domovinskog rata. Oni su imali nevolju jer taj dom je bio sravnjen doslovce sa zemljom. I onda su djeca iz dječjeg doma Lipik i svi odgajatelji živjeli zajedno s nama u Selcu za vrijeme rata. I to je bilo preko 100 djece je bilo tada u ustanovi, dok se dječji dom Lipik nije ponovno izgradio. Tako da je to prijateljstvo između Lipika i Selca i ostalo trajno. I kasnije su djeca iz Lipika ljetovala kod nas. I tako da... Tako si zavolio ovaj kraj pa došao ovdje? Da, i to je ispostavilo se. Ja bih samo htio reći da sam nadovežena Koruna. Ja sam danas, baš danas sam Hani pričao, slučajno je danas zvao jedan momak, ne slučajno, nego on me ponekad nazove. On ima preko 30 godina. Preko 30 godina izašao je iz naših sustava prije jedno 10 godina. Iz naše institucije tada, iz dječjeg doma. Radi u jednom marketu, poznatom trgovačkom centru. I on je već nekih 10 godina podstanar. Samo hoću reći, završio je srednju školu. Podstanar je sa tom plaćom famoznom hrvatskom oko 3000 i nešto kuna. Plaća puni smještaj, znači ne znam koliko je to, 1500 do tu negdje dvije. To je skromna jedna sobica sa nekim cimerom i on je sam na svijetu. On doslovce, ja to znam pouzdano, znam da nema nikoga i on je naš, riječki, tu iz Rijeke. Znači, i što je najvažnije, provio je u domu po onom starom konceptu. Nadam se da je taj koncept umro u glavama, od 0 do 18. godine. On je bio znači, to je dijete koje je od 0 godina bilo u instituciji. To je sad momak, dečko. I danas me on zove i pita me, ravnatelj me još uvijek zove, šta vi mislite, ja imam sada stalni posao, ali to je posao od 3000 kuna. Šta vi mislite o tome, to je ono, Kruno je dobro rekao, treba pitati, ja bih digao nekakav stambeni kredit. Ja bi sebi sredio, jer on misli da sa 3000 kuna možeš dignuti kredit za stan. To su djeca koja često ne znaju puno stvari. On se je rekao, ja i ti ćemo se naći ovih dana, pa ću ti ja sjesti, pa ću ti probati objasniti da je vrlo komplicirano. Znači, njihovi životi su vrlo, vrlo, vrlo teški. Oni su, ja kažem da su oni heroji zbog toga što nemaju pravo ni da se razbole, nemaju pravo ni da budu depresivni, da budu loše volje. Moraju biti stalno pod adrenalinom i stalno zdravi i koncentrirani jer su sami. Kažu da moramo završiti sada, ali to je samo
ajmo reći, prva epizoda našeg susreta. Dobro, zašto? Zato što ćemo o toj temi govoriti tijekom ove godine više puta. Nakon što sam evo čula sve ono što sam trebala čuti, nadam se da su čuli i drugi, ne samo čuli, nego da su jako dobro i razmislili o tim vašim riječima koje ste danas izgovorili. Tako da se vidimo vrlo brzo uskoro. Želim puno uspjeha u kreiranju, dakle, ja se nadam, budućih politika koje će dobro, biti na dobrobit svih onih koji su možda u sličnoj situaciji kao što si i ti bio. Vama zahvaljujem na dolasku. Znam da nije lako uvijek izvojiti vrijeme, ali evo, za uključi sve, hvala što ste došli. Hvala. Hvala vama. Hvala vama, dragi gledatelji. Dobro razmislite o svemu što ste danas čuli. Pomognite koliko možete. Za sve upite, naravno, javite se u Izvor Selce, a možete i nama. Svakako ćemo čuti i vaše priče. Srećan pozdrav.